Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Posljednji je dan predsjedničke kampanje. Posljednji je dan kampanje uoči starta predizborne šutnje od ponoći. Kandidati u petoj brzini šalju poruke udarajući jedni po drugima. Birači će na birališta moći u nedjelju od 7 sati. U Dnevniku donosimo i ove priče. Šesnaest dana trajala je predsjednička kampanja. Kako su je kandidati odradili, koje su teme dominirale, tko se uspješnije, a tko manje uspješno obraćao biračima. Povijesna presuda u Zagrebačkog upravnog suda. Homoseksualni parovi mogu udomljavati djecu. Britanski parlament usvojio sporazum o Brexitu koji je s Briselom ispregovarao Boris Johnson. Učenici prosvjedovali protiv premještanja vjeroučitelja Marina Miletića. Škola objepljena porukama podrške. Doći na nastavu. Želimo odgovore. Zašto Marin više nije s nama? Posljednji dan kampanje uoči prvog kruga predsjedničkih izbora. Kandidati još danas do ponoći, dakle manje od 4 sata, mogu glasačima slati poruke. Mi idemo do naše reporterke Anke Bilić-Keserović koja je pratila cijelu kampanju. Anka, kako je izgledao ovaj današnji zadnji dan? Pa i zadnji dan bila je naravno prilika da prije ove izborne šutnje, kao što si sama rekla, koja kreće u ponoć, pošalju posljednje poruke svojim biračima. No i ovaj današnji dan iskorišten je za međusobne obračune, za međusobne napade. Troje prvih kandidata koji prema ovim posljednjim anketama najbolje stoje, to su Kolinda Grabar-Kitarović, kandidatkinja HDZ-a i aktualna predsjednica, predsjednički kandidat SDP-a Zoran Milanović, ali i nezavisni kandidat Miroslav Škoro. Što se tiče predsjednice države, ona je odlučila svoj posljednji dan u kampanji iskoristiti kako bi posjetila Slavoniju. Obišla je tamo nekoliko manjih mjesta, ali završni skup održala je upravo u Vukovaru. Ima određene simbolike u tome, osim što je zapravo na neki način htjela staviti točku na i u toj svojoj kampanji u kojoj snažno isticala svoje domoljublje, tuđmanizam. Isto tako, to je teren na kojem će se vjerojatno najviše voditi bitka između nje i Miroslava Škore koji je u Vukovaru bio prije 2 dana. On je današnji dan kampanje proveo malo drugačije. Najprije gostovao na našem programu, na našoj televiziji, dao je taj posljednji veliki intervju. Nakon toga je nekoliko sati bio na Facebooku gdje je odgovarao na pitanja svojih simpatizera, ali i ostalih građana koji su željeli znati neke stavove Miroslava Škore kojim nisu možda bili zadovoljni ili su im bili nejasni. Nakon toga je dijelio u središtu Zagreba budilice, aludirajući na mlade koji zapravo vrlo rijetko izlaze na izbore. Rekao je vrijeme i za njih da daju svoj glas, da iskoriste svoje biračko pravo i to je zapravo možda jedna od rijetkih poruka da jedan od kandidata se uopće posvetio mladim biračima. Što se tiče Zorana Milanovića, on je svoj posljednji motivacijski govor imao sinoć u Puli gdje je počeo prikupljati svoje potpise, međutim danas je uputio posljednje poruke sa Iblerovog trga, dakle imaju određeno obraćanje bez nekih velikih završnih skupova, govorancija ili motivacijskih govora kako je to bilo u ova protekla 2 tjedna. Presjek današnjeg posljednjeg dana kampanje donosi Ana Mlinarić. U bici za Pantovčak bili su 16 dana. Šta? Oštrica je ovdje? Ovdje. Građani će presjeći u nedjelju, a zadnji dan kampanje predsjednica je odlučila provesti na istoku Hrvatske. Završni skup bit će u Vukovaru, na njega stiže i šef stranke Andrej Plenković. Prije toga mobilizacija svih HDZ-ovih zajednica i Zagrebačkog HDZ-a. Odlična državnica, to je pokazala u svome ovom mandatu, demokršćanka. Najstručnija, najiskusnija. Stranka je sinoć redove zbijala u Ciboni. Pozovite sve prijatelje, sve one koji su negdje uz put ostali, svi oni koji su razočarani. Vratimo dite materi, vratimo naš narod HDZ-u. Svi vi koji ste na krilima neke nove euforije, poljuljani ili se premišljate, u U nedjelju dobro razmislite i ne srljajte kako ne bismo ponovno završili u magli. A onaj koji je razočaran HDZ-ovce zvao da glasuju za njega, zadnjih dana kampanje odlučio je pridobiti mlade birače. Probudite se na vrijeme, izađite na glasovanje. Tijekom dana je na pitanja građana odgovarao na Facebooku da bi navečer promijenio taktiku i fokus s HDZ-a na Zorana Milanovića. Ne dopustimo povratak Zorana Milanovića. Najgore što se Hrvatskoj može dogoditi, povratak je lošeg premijera koji nas je zadužio, osiromašio, iselio i osramotio pred svijetom štiteći dvojicu udbaša. Ne bacajte glas na kandidate koji nisu dovoljno jaki da bi ga pobijedili, nego dajte glas meni, sigurni da se crni scenarij za našu domovinu neće ostvariti. Zoran Milanović dan prije izborne šutnje upozorio je na otkriće gonga. Birački odbori na predsjedničkim izborima moraju biti nestranački. No u Banja Luci imenovani su članovi HDZ-a BiH koji su navodno zanijekali stranačke iskaznice. Da bi se to dogodilo potrebna je suradnja nekoga iz konzulata. To je mala jedinica službe vanjskih poslova sa svega nekoliko zaposlenih, a na čelu joj je čovjek koji je do jučer bio pomoćnik ministra obrane za kadrove. Jednom HDZ-ovac, uvijek HDZ-ovac. Mogu li mu planove za drugi krug pomrsiti takozvani slabiji kandidati ljevo-liberalne orijentacije i oduzeti ključne postotke koje ga mogu odvesti u drugi krug? Mi svi krećemo iz neke početne pozicije i svojatanje tih glasova je HDZ-ovska desničarska mantra. Dakle, nema mojih glasova. Većina kandidata i danas je bila prisutna u javnosti. Mislav Kolakušić pak zadnju priliku za medijski nastup na našoj televiziji u posljednji je čas otkazao. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Iako je službena kampanja trajala 2 tjedna, mnogi kandidati birači su mamili ranije. Anka, koje teme su dominirale u kampanji? Pa najmanje one teme koje se izravno tiču predsjedničkih ovlasti, dakle nije tu bilo nikakvih ozbiljnih tema, nikakve vanjske politike. Doduše svjedočili smo ovom jednom dijelu upotrebe i teme oko zloupotrebe i korupcije u samim obavještajnim službama, što je potaknula baš ovoga tjedna aktualna predsjednica koja je rekla da u tajnim službama vlada korupcija, da bi se kasnije uspostavilo da je zapravo aludirala na neki slučaj od prije 7 godina koje se procesuira, koje je sada u drugostupanjskoj fazi. Međutim, mnogi su tumačili taj njen istup kao nekakvu moguću zadršku, odnosno sprečavanje možda neke štete, možda izlaska nekakvog prljavog rublja u javnosti, da zapravo na neki način ima kontrolu štete na time. Međutim, to se za sada, barem u ovom prvom krugu, nije dogodilo. Kažem, prilično banalna, prljava kampanja. Tu se moram složiti sa predsjednikom Sabora i glavnim tajnikom HDZ-a Gordanom Jandrokovićem, koji je sam rekao da je zapravo kampanja bila jedna od najgorih dosad. Međutim, sami kandidati dali su svoj obol tome, nisu otvarali te neke teme. Miroslav Škoro dobro je počeo namećući temu o predsjedničkim ovlastima, međutim to se sve u ovih posljednjih tjedana potpuno pogubilo. Dakle, kandidati su se manje više vrijeđali, govorili jedni o drugima prilično ružno, ružnim rječnikom, nije tu bilo ni prave debate, ni pravih sučeljavanja. Birači zapravo su ostali uskraćeni možda za taj jedan dio kampanje koja je običajna svugdje u svijetu. S druge strane, naravno, treba napomenuti da je sama predsjednica dala doprinos svoj obol gafovima. Nekoliko je ključnih izjava koje su ostale ovako zvečati u zraku. Podsjećat ćemo na te neke stvari iz kampanje u priči koja slijedi. Prvi je objavio svoju kandidaturu čovjek iz naroda, kako sam kaže. Miroslav Škoro političkim elitama odlučio reći dosta. Nas više nitko zaustaviti ne može. Malo iza njega za neke već politički otpisan. Evo i bivšeg premijera koji sada šali na Pantovčak i poručuje. Milosti prema lopovima i manipulatorima nema. Ne da neću odustati, nego idemo čvrsto i hrabro i nepokolebljivo prema pobjedi. Ona je tu, blizu je. U međuvremenu i drugi su kandidati odlučili ući u utrku. 11-orica veličanstvenih. Aktualna predsjednica objavila je kandidaturu zadnja i cijelu je kampanju i ona pjevala. Spočitavaju mi se svakojaki gafovi. Dakle, emocije koje pokazujem jer sam ljudsko biće. Približavanje i pjevanje s narodom kakvih li grijeha. Ali umjesto programa cijelu su kampanju obilježile trivialne teme, od kolača za Bandića koji bi mu predsjednica nosila do lakše prometne nezgode autobusa kojim je aktualna predsjednica obilazila Hrvatsku. Da sam znala da se dogodilo, zaustavili bismo autobus, ja bih izašla prije vidjeti kako se osjećaju osobe koje su u automobilu. Najbitnije mi je zdravlje ljudi. Mahat ćemo zastavicama, opalit ćemo autobusom par auta uz put i ujeo vuk magare, idemo dalje. Predsjednik s karakterom napadao je više Grabar-Kitarović, Škoru manje, ali u bojima bi dao savjetničku funkciju. I Kolinda i Škoro mogu ići savjetovati u Prnjavar. Onda još jedna vijest koja je iznenadila prije svega informatičare. Otvorit ću nova radna mjesta. Tvrde neki da se to ne može, ja vam tvrdim da se to može. Jer već imam dogovore s nekim državama da nam Hrvati odu na obuku negdje drugdje i da se vrate u Hrvatskoj i da rade preko interneta u nekoj drugoj državi, a u Hrvatskoj zarađuju 8.000 eura. I cijeli HDZ djeluje jedinstveno, unatoč neprekinim šuškanjima o tome da će dio njih biti za Škoru. Samo ih to zanima, srušiti Kolindu Grabar-Kitarović, pa makar to onda ne došlo i on dođe ovaj treći kandidat, a samo nju treba srušiti da se onda lakše može napraviti kaos u HDZ-u. Zadovoljan sam sa porukama koje šalje onome što želi učiniti u svom drugom mandatu. Bilo je govora i o pomilovanjima Merčepa i o plakatima na ćirilici, ali i o korupciji prije svega bivšeg suca Kolakušića, uglavnog zagovornika, ali ne protiv, nego za korupciju premetnuo se drugi kandidat. Kad ja budem predsjednik još ćemo pojačati ovu dozu kića. Uzet ću one arhitekte od Bandića da mi ovo malo redekoriraju, one koji su mu tajne stanove namještali. Da ih sad ne imenujem. Mnogi analitičari reći će da nikad prljavija kampanja nije viđena, ali da sve važne teme koje se nalaze u okviru predsjedničkih ovlasti nismo čuli. Biračima ostaje zaokružiti prema vlastitom nahođenju. Sandra Križanec, N1. Birači će dakle svoje reći u nedjelju, poslije je izvjestan drugi krug koji će njemu biti, vrlo je neizvjesno s obzirom na trenutačni poredak snaga prema svim posljednjim anketama. Naravno da će ovakvi rezultati i ovisno o njima biti napeto i u pojedinim strankama, prije svega tu mislim na HDZ. Naime, HDZ još se svi dobro u stranci sjećaju europskih izbora u svibnju kada nisu ostvarili željeni rezultat i praktički su se sa 4 mandata izjednačili sa SDP-om. U HDZ-u dobro je to poznato, ne vole gubitnike, ne vole kada se zaredaju tu gubitnici, oni štite svog predsjednika, ma šta o njemu mislili, sve dok on nosi pobjedu. Dakle, Andrej Plenković je isto stavio određenu političku kocku, svoj nekakav utjecaj i u ovu kampanju. Dakle, ako Kolinda Grabar-Kitarović izgubi, vjerojatno će to oslabiti njegovu poziciju unutar samog HDZ-a i naravno da će se odmah nakon ovih predsjedničkih izbora otvoriti, već prije ovih izbora započeti ta unutar stranačka borba. Znamo da su već određeni ljudi iz HDZ-a najavili svoj pohod i svoje ambicije za čelno mjesto unutar stranke. Kada će te izbori biti, to je u ovom trenutku neizvjesno. To je ipak u rukama Andreja Plenkovića koji može donekle manipulirati time, iako su oni predviđeni da budu na proljeće, moguće da se to prebaci i rastegne sve do jeseni. U svakom slučaju neće biti jednostavno ni Zoranu Milanoviću ni Davoru Bernardiću. Zoran Milanović ako ne postigne određeni uspjeh politički na ovim izborima, dakle ako ne pobjedi na osvoji Pantovčak, zapravo vjerojatno više politički nema što tražiti, a propitivat će se naravno u tom smislu i odgovornost Davora Bernardića. S druge strane, Miroslav Škoro, bez obzira kako na kraju bio ishod ovih izbora i ako ne postane predsjednik države, ima zapravo određeni kredit, politički kredit, ima će sigurno je zavidan broj birača. Međutim, na današnje moje pitanje o tome na koji način misli to iskoristiti u budućnosti, bio je ipak rezerviran, nije htio ništa spekulirati, iako je ranije najavljivao neku mogućnost za osnivanje i možda neke nove stranke. Međutim, danas je samo kratko rekao da treba pričekati nedjelju i vidjeti kakvu će poruku poslati sami birači. Hvala ti, Anka. Bila ovo naša Anka Bilić-Keserović. A upravo predsjednički kandidat Miroslav Škoro svoj posljednji veliki TV intervju uoči izbora dao je N1 televiziji. Iako ankete pokazuju da zaostaje za Kolindom Grabar-Kitarović i Zoranom Milanovićem, Škoro kaže da su svi tu negdje i da će najbolja anketa biti nedjeljni izbori. Komentirao je i svoju jučerašnju izjavu da ima dokaze i indicije da se tajne službe bave njime i njegovom obitelji. Da, naravno da se prati, da, naravno da se vrši pritisak, da, naravno da imam spoznaje i da, naravno da ću ih iznijeti tamo kada me budu zvali, ako me budu zvali, na relevantnom mjestu. Jer ne radi obavještajna zajednica tako da ti šalje dopis, pa ti onda pouzećem preuzmeš, pa onda imaš dostavnicu. Dobro, naravno da ćete reći tamo, s medijima to se sad nešto... Ali to se radi tako da imamo svjedoke. Dakle, sa bezbroj ljudi se pokušalo na sve moguće načine doći do bilo kakvih podataka da bi se mene diskreditiralo. Jer kao ko stoji iza mene? Pa iza mene stoji jednostavno jako puno ljudi koji misle svojom glavom. Možete ih nazvati narod, možete ih nazvati ovako, onako. Evo, da li stoji ruski lobby? Ne stoji. Znači, onda ja, moja supruga je Amerikanka... I onda kažu stoji Tomislav Karamarko, jer naravno Karamarko je frknuo zbog ruskog lobija, zbog afere konzultantica. Idemo i to isto. Gospodina Karamarka sam u životu vidio mišlju, riječju i dijelom jednom. Jednom u životu. I ne zaboravite nikada, pogledajte kad sam vratio člansku iskaznicu HDZ-u, kad je gospodin Karamarko bio izabran. Kaže da je Dražen Petrović Zadranin. To nije caka na koju se mi kačimo. To je gaf. To je za nekoga ko se toliko bavi sportom i koliko voli sport i toliko trči po slačionicama i toliko je u hrvatskom dresu, to je po meni gaf. I normalno da ćeš reagirati. S druge pak strane, kad neko kaže nosit će kolače, nije problem u kolačima i nije problem u kome se nosi. Problem je u tome što predsjednik države ima dignitet i izjavljuje da će rado nekom okrivljeniku odnijeti kolače u Zagreb, u zatvor. I dok je Miroslav Škoro zadnji dan kampanje, vidjeli ste, iskoristio za intervju na N1 televiziji, Kolinda Grabar-Kitarović nije bila raspoložena za medije, pa tako tijekom cijele kampanje nije gostovala na nijednoj nacionalnoj komercijalnoj televiziji. Cijeli dan je s kandidatkinjom HDZ-a, koja je u obilasku Vukovarsko-Srijemske županije, provela naša reporterka Katarina Brečić. Mi idemo uživo u Vukovar. Katarina, jesi li Kolindi Grabar-Kitarović uspjela postaviti jedno pitanje? Pa ja sam jedno neformalno pitala sam je li joj dosadilo fotografirati se sa svim tim simpatizerima i građanima. Ona kaže da sada za vrijeme kampanje je tek nešto veći broj građana koji se želi fotografirati s njom u odnosu na ostale dane. No kada sam pokušala postaviti ozbiljno pitanje zašto je odabrala Vukovar za posljednji dan svoje kampanje, je li to zbog simbolike koju ovaj grad nosi u Domovinskom ratu, a i činjenice da će Miroslav Škoro oduzeti priličan broj glasova u Slavoniji, tada se okrenula i otišla. Inače, tijekom ove kampanje, dvotjedne intenzivne kampanje, Kolinda Grabar-Kitarović rijetko je davala izjave za medije, tek kada je trebalo objašnjavati neke svoje istupe ili gafove, a intervjue za nacionalne komercijalne televizije nije uopće davala. U njezinom stožeru tvrde da to uopće nije taktika bila tijekom ove kampanje, izbjegavati novinare, no evo što nam je rekao voditelj njenog izbornog stožera. Predsjednica je dala niz intervjua je dala i dala intervju i TV postajama, TV kućama i radijskima i tiskovinama i na portalima. Ono što poruke ključe koje jesu, svaki njen skup je intervju. Na svaki njen skup svi mediji, svi novinari dođu i pokupe ono što se kaže. Nije to baš intervju, znate, kada odgovara na medijska pitanja, to je drugo nego kad ima skup strane. Naravno, ali u predizbornoj kampanji, u ovoj koji sada mi jesmo, ključno je ono što se izgovori, što se kaže, koje poruke se šalju na skupovima. I kroz program koji je predstavljen kao takav 11.11. ove godine i kroz ono što se na samom skupu komunicira sa javnošću. Je to taktika? Samo me to zanima. Ali to je bila neka taktika ne ići izravno u medije? Ne, nije nikakva posebna taktika, nego jednostavno i vrijeme, i vremenski tjesnac i sve ono što mislimo da u ovom trenutku bi bilo dobro i na kraju krajeva zadnju u svemu, naravno ima i predsjednica u svemu onome što radimo, je dogovoreno da jednostavno tako. Znači, jednostavno u određenom trenutku čak nemate niti vremena. Evo, danas smo pokušali odraditi gostovanje ovdje na lokalnoj televiziji i uspjeli smo to dogovarati. 3 stvari smo morali ispretumbati da bi se uspjelo uhvatiti 30 minuta da ode gostovati na lokalnu televiziju. Posljednji Skup Kolinde Grabar-Kitarović ovdje u Vukovaru kasni nekih 15 minuta. Očekuje se da će brzo početi. Stigao je ovdje i premijer Andrej Plenković, predsjednik HDZ-a, da joj da podršku. Rekli su mi njezini kolege da neće u ovom posljednjem govoru napadati nikoga od svojih protukandidata, tako da se očekuje da će poslati neke poruke koje je slala i proteklih dana, poput toga da je ona najbolja predsjednica Hrvatske nakon Franje Tuđmana, možda i da je izvadila zemlju iz regiona. Isto tako da mirne savjesti može moliti sve građane da joj daju glas za novi mandat. Hvala ti, Katarina. Naša Katarina Brečić javila nam se uživo iz Vukovara. Kandidati su dali sve od sebe kako bi za vrijeme kampanje osvojili simpatije birača, ali i diskreditirali političke protivnike. Što kažu građani, kome je to pošlo za rukom, kome baš i ne, ali i mogu li uopće nabrojati svih 11 kandidata, provjerio je Hari Kočić. Ajmo ovako, Milan Bandić, onda vam je druga Kolinda Grabar-Kitarović, treći je Škoro, četvrti kako se ono zove, Đapić. Nije ih lako nabrojati, jer ih nikada nije ni bilo više. Vide da lipo živite, a ništa ne radi, pa da kad ljudi probaju, pa će vidjeti. Čiji su došli do toga, znaš da zobre nešto vrijedu, tako? Sarkazam na stranu, valjda zbog velikog izbora, svatko je pronašao nekog za sebe. Najviše mi se svidija Đapić. Da bude... Eto, zato sve što je reka je ono što misli. Meni se sve sviđa ko Škore, on je dobar čovjek, on je Imoćanac, pravi pjevač i pravi će biti predsjednik. Jedan jedini, a Zoki, jedini koji nas može spasiti. Dalje Orešković, onda vam ide ona, a ime meni iz Rijeke je, ne mogu se sititi njenog imena. Ona mi je gora od Milanovića, onda znaš koja ura. A ona iz Segeta, kako se zove? Pejović. Kandidatkinja Radničke fronte naravno nije jedina koja nije zaslužila opći aplauz. Kolinda daleko najgora, nema šanse ponovo. Milanović. Zašto? Zato što nas je uništio. Kolakušić. Zašto Kolakušić? Ne znam, previše govore, ali malo puno zuji, malo meda daje. Onda ima van oni što se vratija iz Amerike, tamo u Slavoniji negdje živi, male djece. Iako mlad i uspješan, prema uvriježenom mišljenju, Dejan Kovac ipak nije kandidat mladih, već bi to trebao biti Ivan Pernar. Ili možda ne. Pernar ima potencijala, ali mislim da je malo previše unosi svega. On je bio s limunadom, ili tako? Okej. Onda idemo u dobrom smjeru. Kolakušić, 10, 1, a koji, majko moja mila? Babić. Babić, je Babić. Znate li ko je Babić? Ne znam. Prvo je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović tijekom jedine debate izgovorila da u SOA-i postoji korupcija, a onda je njezin protukandidat Miroslav Škoro nekoliko puta upozorio da ga se špijunira, ne otkrivajući javnosti detalje te svoje tvrdnje. Alarmantne su to izjave, pa smo premijera upitali trebamo li se bojati za sigurnost u Hrvatskoj. Miroslav Škoro govori da je SOA zapravo targetirala njegovu obitelj i prijatelje. Mogu li građani biti sigurni da se SOA ne zloupotrebljava? Naravno da mogu. Ne znam uopće odakle takve halucinacije. I Zoran Milanović govori zapravo da se SOA koristi za obračune u HDZ-u. A to je još jedna halucinacija. Imamo puno halucinacija u javnom prostoru, ovo su 2. Uoči nedjeljnih izbora za predsjednika ili predsjednicu Republike, Državno izborno povjerenstvo pripremilo je mobilne aplikacije za kontrolu zapisnika i za uvid u rezultate glasovanja M-izbori. Mobilna aplikacija namijenjena je članovima biračkih odbora te javnosti. Aplikacija je dostupna za Android i za iPhone. Građani će tako i na mobitelima moći pratiti izbore, rezultate i izlaznost. Izlaznost će DIP postaviti na aplikaciju u 11:30 te u poslijepodnevnim satima iza 16 sati. Prvi neslužbeni rezultati na aplikaciji bit će u 20 sati. Gledate Dnevnik N1, ostanite s nama. Uskoro o povijesnoj presudi Upravnog suda. homoseksualni parovi mogu udomljavati djecu. Presuda Upravnog suda izazvala brojne reakcije. Hrvatska preuzima predsjedanje Vijećem Europske unije s početkom nove godine. Prioriteti su se komunicirali, a sada su spremne i prostorije. Još samo ostaje dobro odraditi posao da bi se sve nazvalo uspjehom. Čak 96 milijuna kuna za uređenje prostorija u kojima će se odvijati hrvatsko predsjedanje Europskom unijom. Dubravka je ovo jače nego u komisiji. Ursula kad ovo vidi neće htjeti ići u Brisel. A ostaće tu kod nas. Malo zezamo Dubravku. Čini se mnogo, no zapravo se radi o dovršetku NSK, na koji Zagreb čeka četvrt stoljeća. To je nešto što ostaje. Naravno. Dakle, ovo je zaista ulaganje u projekt koji je trebao biti dovršen. Mislim da je ovo bio izvanredan povod. 7.000 kvadrata. 7.000 kvadrata je dosta. Mislim da je dosta. U drugim zemljama je isto vrijeme, ali nemaju 5G. Pres centar za 200 novinara plus radna dvorana za 250 novinara sa svim uređajima i jako brzom 4G mrežom. Ovo će se iskoristiti fenomenalno za jedan najvažniji hrvatski kulturni objekt, što je Nacionalna sveučilišna biblioteka koja je riznica znanja. Očito Hrvatska se ne bi trebala sramiti prostora ni uvjeta, no po čemu bi hrvatsko predsjedanje trebalo biti zapamćeno? Hrvatskoj su neke teme zasigurno važnije od Brexita. Sigurno će za vrijeme hrvatskog predsjedanja početi konferencija o budućnosti Europe. Sigurno će za vrijeme hrvatskog predsjedanja biti najreferentniji sastanak na vrhu između EU i država jugoistoka Europe i to 20 godina nakon zagrebačkog sastanka na vrhu i mi ćemo učiniti nas maksimum da zaista damo doprinos da se pokuša dovršiti višegodišnji financijski okvir za vrijeme hrvatskog predsjedanja. Zadnji rok je, to je važno da javnost zna, kraj njemačkog predsjedanja, dakle recimo ovo doba dogodine, ali ako bude dovoljno političke volje, umješnosti, vještine, onda će te stvari ostati. Ako se mora izabrati jedna stvar, po meni je svakako jasno da će i naše predsjedanje, ali i cijelu 2020. godinu unutar Europske unije obilježiti pregovori o sljedećem višegodišnjem financijskom okviru. Što se tiče funkcioniranja Europske unije, sigurno da je pitanje broj 1 donošenje proračuna kao što je i u svakoj državi. Znamo kako je to i kod nas i u drugim državama, dakle usvajanje višegodišnjeg financijskog okvira. A ako pitate za moj resor, migracije. To je apsolutno jako važno. Hrvatska se ne slaže s time da taj proračun bude manji. Nije slučajno da se nalazimo u skupini 17 zemalja, članica Europske unije, skupini prijatelja kohezijske politike. Naravno, kamere otkrivaju, posve tipično, dok se na prvom katu slavi u prizemlju još uvijek radnici i prašina. No, rok još uvijek nije iscurio i ne treba sumnjati da će sve što treba biti gotovo na vrijeme. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Nakon duge pravne bitke, po prvi put u Hrvatskoj, jedan sud potvrdio je odluku Europskog suda za ljudska prava, prema kojoj se istospolni brakovi moraju zakonski tretirati kao heteroseksualni. Riječ je o Zagrebačkom upravnom sudu koji je odlučio kako istospolni bračni par Ivo Šegota i Mladen Kožić imaju pravo udomiti dijete. Time je sud poništio dosadašnje odbijenice Nadležnog centra za socijalnu skrb i Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Resorno ministarstvo sada u roku od 60 dana mora donijeti novu odluku koja će omogućiti udomljenje djeteta ovom istospolnom paru. Odluka Upravnog suda da istospolni parovi mogu udomiti dijete pokrenula je lavinu reakcija. Već znamo za parove koji su isto tako bili odbijeni, koji sada razmišljaju o tome da se prijave da postanu udomitelji, jer je ovo utkalo zapravo put tome da svi budući parovi su sigurni da neće biti diskriminirani u postupku. Iz Udruge Dugine obitelji za diskriminaciju krive politiku. Nadamo se da će ova presuda biti i poruka političarima da krenu usvajati progresivnije zakone koji će sve građane tretirati jednako. I to je jedino što zapravo pitamo, da svi imaju jednaku priliku, a onda kasnije da struka donosi odluke. A struka još nema jednoznačan stav o ovom pitanju. Ipak naglašavaju. Jako važno da djeca imaju jednu sigurnost, da imaju jednu stabilnost zajednice u kojoj žive, bilo to istospolni ili heterospolni brakovi u svakom slučaju. Za njih je bitnija ta kvalitetna odnosna nego nečija seksualna orijentacija. Premijer o svemu oprezno. Naš zakonski okvir ovakav kakav je sada, to u ovom trenutku nije predvidio. Odluku još nije vidjelo tijelo, niti nadležno ministarstvo. Komentirat ćemo kada vidimo točno o čemu se radi. Kad se presuda objavi, komentirat će i pravobraniteljica za ravnopravnost spolova. U međuvremenu... Ovim putem podsjećamo kako je pravobraniteljica tijekom 2018. godine ukazivala na to da su iz definicije udomiteljske obitelji u potpunosti izostavljeni životni partneri i neformalni životni partneri, te da se radi o nepovoljnijem postupanju uvjetovanom spolnom orijentacijom. Isto ne misle udruzi U ime obitelji iz koje poručuju kako djeca nisu poklon pa da ih država stavlja pod bor homoseksualnim parovima. Cijeli ovaj proces ocjenjujemo kao još jednom u nizu pokušaja LGBT i interesnih lobija da se suprotno interesima djece, Konvencije o pravima djeteta, Ustavu Republike Hrvatske, Zakonu o udomljavanju i volji hrvatskih građana jasno izraženoj na narodnom referendumu o braku, otvori put udomljavanju i zatim posvajanju djece od strane istospolnih parova. U Splitskom dječjem domu Maestral ove godine udomljeno 10 djece. Njih oko 115 još čeka na obitelj. Naša djeca žele i sigurnost, i ljubav, i obitelj. I kada ne samo u božićno vrijeme razgovaramo o njihovim željama, to su van uvijek želje da ih posjeti mama, da ih posjeti tata, brat, sestra. Tako da sigurno da svako dijete želi svoju obitelj. Nakon što je presuđeno da istospolni par može udomiti dijete, slijedit će novi zahtjevi. A nadležno ministarstvo mora u roku od 60 dana ponoviti postupak i donijeti novu nediskriminirajuću odluku o slučaju Šegota Kožić. Jelena Tešija, N1, Split. Vjeroučitelj Marin Miletić, kojeg je javnost upoznala na prosvjedu za veće koeficijente prosvjetara, premješten je u elektrotehničku školu u Rijeci, što se nije svidjelo njegovim dosadašnjim učenicima iz prve Sušačke hrvatske gimnazije. Danas su prosvjedovali, nakon čega se oglasila i crkva. Zato što misle da jednostavno nije fer, djelomično su blokirali nastavu. Učenici prve riječke Sušačke gimnazije digli su glas protiv premještaja njihova vjeroučitelja. Ujedinio cijelu školu, svi ga volimo i on voli puno nas i uvijek nam pomogne kad nam to treba. I znači nam puno prosvjed. Želimo odgovore, ne znamo zašto, niti nam ih iko želi reći. Kucali smo na mnoga vrata, zvali već mnogobrojne brojeve telefona i nismo dobili ni jedan odgovor, niti su nam se htjeli javiti. Obljepili su školu transparentima jer ne žele da nakon 14 godina njihovu školu napusti Marin Miletić, vjeroučitelj kojeg je hrvatska javnost upoznala na prosvjedu za vrijeme borbe za učiteljske koeficijente, na kojem je kritizirao i vladu. Dolje! Dolje! Od njegova se nastupa riječka nadbiskupija odmah ogradila, a ni mjesec dana nakon Miletića seli na novi posao. Neki prosvjednici za sve krive i školu. Učenici su učenici. Oni vole svog profesora i normalno da sam i ja prva koja mi je kriva za nešto. Naravno da ja nemam ništa s tim, da je to odluka katehetskog ureda. A iz tog ureda pak poručuju, ništa nije odlučeno na silu i bez Miletića. Naprotiv, u posljednjem razgovoru sa mnom kao predstojnicom ureda, vjeroučitelj Miletić izrazio je čvrsti stav da bi promjena radnog mjesta za njega bila ujedno prilika za nove vjeroučiteljske izazove i pothvate s mladima, s kojima do sada nije imao priliku raditi, te da više nema potrebu ostajanja u školi u kojoj je dao svoj maksimum. Osobno sam ga podržala u odluci jer u promjeni radnog mjesta ne vidim nikakav problem, ali ga riječka nadbiskupija i katehetski ured sigurno nije potencirao. Miletić, kojeg se u riječkoj javnosti naziva i kontroverznim zbog raznih stavova, ništa nije htio komentirati, uputio je na svoj jučerašnji blog. I vjerujem da je došlo vrijeme da ja idem dalje, da sam učinio ovdje u Sušačkoj gimnaziji sve što sam mogao i sve što je bilo u mojoj moći i sve što se mene pitalo i baš mi treba svježi zrak. Riječkim se gimnazijalcima jutros, kažu, zahvalio na potpori, a drugo polugodište Miletić nastavlja u Riječkoj elektrotehničkoj školi. Vanja Kranic, N1. Vršiteljica dužnosti ravnateljice Dječje bolnice Srebrnjak Ivana Đerek Dubravčić priopćila je kako u toj ustanovi traje izvid inspekcije Ministarstva zdravstva, a proteklih je dana upućen poziv za stručni nadzor Hrvatskoj liječničkoj komori kako bi se utvrdilo je li postupano u skladu sa zakonom. VD ravnateljica navodi kako iznimno intenzivan i negativan medijski pritisak posljednjih dana najviše šteti bolnici, njezinim pacijentima i zaposlenicima, te poziva na strpljenje i povjerenje u funkcioniranje sustava kako bi mjerodavne institucije mogle donijeti nepristrani zaključak, o čemu će javnost biti obavještena. Policija je najavila da će tijekom blagdana nastaviti s pojačanim nadzorom u prometu kako bi spriječila i sankcionirala najteže prekršaje vozača automobila i motociklista vezane uz alkoholiziranost, brzinu, korištenje sigurnosnog pojasa i mobitela, te prema ponavljačima teških prometnih prekršaja. Nadzor prometa i vozača odvijat će se na velikom broju lokacija u Hrvatskoj, a bit će uključen maksimalno raspoloživi broj policajaca, kao i svi raspoloživi uređaji i oprema, priopćilo je Ministarstvo unutarnjih poslova. S 358 glasova za i 234 protiv, britanski parlament izglasao sporazum o izlasku iz Europske unije koji je s Briselom ispregovarao Boris Johnson. Britanski premijer s novom premoćnom većinom nada se da će zakonski akt biti donesen na sjednici iza Nove godine kako bi Britanija službeno izašla iz unije 31. siječnja. The eyes to the right, 358. The nose to the left, 234. Očekivan. Na krilima izborne pobjede Johnson dobiva vjetar u leđa u parlamentu. U prijedlogu zakona promjene u odnosu svega ona najkontroverznija koju je predložio premijer, to je da se kao zakon usvoji zabrana produljenja takozvanog prijelaznog roka o pregovorima o trgovinskom sporazumu između Unije i Britanije. Zakon će osigurati da razdoblje implementacije mora završiti do 31. prosinca 2020. bez mogućnosti ikakvog produljenja. On otvara put novom sporazumu o budućim odnosima s našim europskim susjedima, bazira na ambicioznom trgovinskom sporazumu bez poravnanja s europskim pravilima već prema našim zakonima. Ova vizija neovisnosti Ujedinjenog kraljevstva, vizija koja je inspirirala mnoge, sada je u parlamentu. Pećnica je, da tako kažem, upaljena, okrenuta je na četvorku. Iako na odlasku nakon povijesnog neuspjeha laburista na izborima Jeremy Corbyn nije štedio Johnsona u debati. 3 godine krivog vođenja procesa Brexita ovu zemlju je dovelo do političkog kolapsa i ekonomske nesigurnosti. Paraliziralo je naš politički sustav, podijelilo zemlju i dovelo do nacionalne sramote. Priznajemo jasnu poruku Britanaca s izbora. Glasali su na referendumu i jasna mi je njihova želja da se ovaj beskrajan krug Brexita završi i krene se u rješavanje pitanja koja su važna za njihove živote. A sam Johnson tek sada pred sobom ima ogroman zalogaj. Od pravdanja povjerenja vjernih laborističkih glasača koji su ovaj put njemu dali glas, do ostvarivanja plana o jačanju posrnulog sustava javnog zdravstva upravo zbog torijevskih mjera štednje, pa sve do novog kruga pregovora s Briselom o sporazumu o budućim odnosima i trgovini u kojem će Unija bezrezervno štititi svoje zajedničko tržište. Ivana Dragičević, N1. Francuska vlada nije uspjela riješiti krizu nastalu zbog predložene mirovinske reforme, te su sindikati najavili nastavak štrajka u vrijeme božićnih blagdana. Premijer nije čuo što ulica govori, rekao je šef jednog od 2 najveća francuska sindikata nakon sastanka s premijerom Édouardom Philippom. Predviđene su 2 akcije tijekom praznika, Božić štrajkaša i veliki prosvjed 28. prosinca. Sindikat željeznice imat će stanku u štrajku tijekom praznika, no strojovođe i dalje štrajkaju, tako da je otkazano 60% vlakova za Badnjak. Macronova vlada ne popušta, spremna je, tvrdi, provesti mirovinsku reformu i uvesti jednako bodovanje. Sindikati se protive prijedlogu po kojem bi rad za dobivanje pune mirovine trajao do 64. godine umjesto do 62. Francuski teleoperater Orange i njegov bivši direktor proglašeni su krivima za moralno zlostavljanje koje je dovelo do niza samoubojstava u razdoblju restrukturiranja tvrtke ranih 2000-ih, presudio je danas Pariški sud. Povijesna presuda protiv bivšeg monopolističkog teleoperatera vjerojatno će utjecati na upravne odbore u drugim francuskim tvrtkama jer utire put za slične kolektivne sudske procese. Sud je osudio Lombarda na godinu dana zatvora, od kojih 8 mjeseci uvjetno i novčanu kaznu od 15.000 eura. No kako je dosuđena kazna manja od 2 godine i on nije opasan po društvu, on zapravo neće ići u zatvor. Traumatična epizoda samoubojstava zaposlenika u tvrtki u prvom desetljeću 21. stoljeća potaknula istraživanje korporativne kulture u Francuskoj. Sud je proglasio kompaniju Orange krivom po istim optužbama i dosudio joj 75.000 eura kazne. Pred kraj Dnevnika pogledamo još i vremensku prognozu. Kakav vikend je pred nama? Pogledajmo u prognozi Ivane Careć. Dobro večer. Tijekom prijepodneva mjestimice je još uvijek bilo kiše, u Dalmaciji pljuskova praćenih grmljavinom. Ciklona koja je donijela ovu oborinu odmaknula je dalje, pritom i oslabila. Tako je u nastavku dana bilo više sunčanih razdoblja, osobito u nizinskom dijelu zemlje. No samo kratkotrajno, budući da nam sa zapada stiže novi poremećaj u sklopu ciklone. U takvim okolnostima krajem dana i navečer sa zapada novo jače na oblačenje s kišom, najprije na Jadranu i predjelima uz njega, a zatim sve češće i u unutrašnjosti. Pritom kiša, mogući i pljuskovi praćeni grmljavinom, vrlo obilni, ponajprije na sjevernom Jadranu te unutrašnjosti Dalmacije. Sutra nastavak na oblačenja s kišom koja će najkasnije stići na istok. U većini će krajeva tako prevladavati oblačno, povremeno će biti kiše koja će uz obalu i dalje biti obilna. Potkraj dana zatim slabljenje oborine na zapadu i postupan prestanak. Što se vjetra tiče, puhat će umjeren, u gorju i jak, na udare moguće olujan južni i jugozapadni, na Jadranu će puhati jako i olujno jugo koje će slabjeti i okretati na jugozapadni južni vjetar. Najniže temperature tijekom iduće noći više nego noćas. Na kopnu uglavnom od 7 do 11, a na moru i na otocima od 12 do 15 stupnjeva. Najviše dnevne temperature slične današnjima, većinom između 13 i 18 stupnjeva, koji stupanj manje očekuje se u gorju. Nakon kratkotrajnog smirivanja u subotu navečer, u nedjelju nova izraženija kišna epizoda. Na Jadranu ponovno mjestimice obilna kiša, lokalno i jako grmljavinsko nevrijeme. U gorju je prolazno moguća i koja pahulja snijega. Krajem dana prestanak oborina, pritom će jako i olujno jugo okretati na zapadnjak i sjeverozapadnjak. U ponedjeljak stabilizacija uz postupno razvedravanje. Temperature zraka, i one jutarnje i one dnevne, bit će u postupnom padu, posebice jutarnje, pa je u utorak mjestimice moguć i mraz. U utorak tako dijelomice na Jadranu i pretežno sunčano te svježije nego prethodnih dana, no i dalje iznad prosjeka za doba godine. Dakle, vikend pred nama donosi nam vrlo nepovoljne vremenske prilike, lokalno obilnu kišu, moguće izraženje grmljavinsko nevrijeme, te jak, na udare i olujan vjetar. Budite na oprezu. Toliko o vremenu. A toliko je u Dnevniku. Ona je u 22 sata. Za vas priprema i vodi Mirela Bačić. Budite i dalje uz naš portal n1info.com, društvene mreže i mobilnu aplikaciju. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz program N1. Doviđenja.